U gradu u kojemu je do rata u 6 industrijskih postrojenja radilo više od 6000 radnika, ne dimi se niti iz jednog tvorničkog dimnjaka. Izvor svih problema je nekvalitetna i, kako općinske vlasti, a i prosvjednici tvrde, nezakonita privatizacija. Konačno treba da se zapita država, federalni nivo, kantonalni nivo, kuda ovaj način vođenja ekonomije privatnog kapitala, preduzetništva, vodi ovaj sistem, odnosno ovu zemlju i građane koji u njoj žive. Nakon što se početkom ove godine ugasio i drvarski Finvesta, sa njim i 300 radničkih mjesta, grad Drvar na zapadu Bosne je umro. Kako kažu ovi prosvjednici koji su došli 5 minuta do 12 sahraniti svoj grad. To je simbolično. Znači, došli smo s tom namjerom da probudimo, da otvorimo slijepoj vlasti oči, znači u kantonu, bilo gdje, da se okrenu jednom običnom narodu. Bivši Finvestovi radnici zamjeraju državnim institucijama što s ciljem naplate milijunskih dugovanja nisu blokirali i zaštitili imovinu poduzeća. Željezo izvlače, 42 šlepera željeza su izašli, sasjecaju stare mašine, sve vuku, prodaju. Ni jednom radniku nijesu ni feninga dali, po 50 maraka akontacije. Smrt je u ovoj općini pretekla život. Krajnje je vrijeme da se negativnostima stane u kraj, poručili su prosvjednici, a vlasti već za srijedu najavile tematsku sjednicu općinskog vijeća kako bi se iznašlo rješenje za posvemašnju gospodarsku i socijalnu krizu.